Željeznička pruga od Karlovca preko Ozlja do Kamanja prije 3 godine obilježila je 100 godina otkako je puštena u promet. Bio je to veliki jubilej, a od te obljetnice do danas HŽ Infrastruktura imala je nekoliko ulaganja u prugu, što u sklopu redovnog održavanja, što u sklopu investicija. Tako se uskoro očekuje i početak sanacije klizišta ispred tunela Zaluka. Pruga od Karlovca do Kamanja u promet je puštena 1913. godine. Nekada je ovom dionicom željeznicom prometovalo više vlakova i više putnika. Danas od Kamanja do Ozlja dnevno vozi 20 vlakova. Prva stanica nakon Ozlja, udaljena svega nekoliko kilometara, je Zaluka. Nekada je imala i stajališnu zgradu, ali ona je srušena zbog dotrajalosti. Dotrajalost je razlog zbog čega je HŽ Infrastruktura pristupila sanaciji tunela Zaluka, dugog 346 metara, a u sklopu redovnog održavanja saniran je i tunel Frankopan. Oba tunela su imali velika prosjeđivanja. Sanacija tunela sastojala se u tome da se izvadi ili da se iscijedi ili da se omogući što veći iscijed vode iz tunela, da se napravi injektiranje postojećih praznih rupa i da se napravi obloga koja će štititi od daljnjeg prodiranja vode. S obzirom da je tunel, oba tunela stari više od 100 godina, sanacija je ispala odlično, iako nije sanacija onako kako smo mi htjeli, nije nova. Tunel nije novi, tunel je samo saniran. Radovi su bili vrijedni oko 4,4 milijuna kuna, trajali su od srpnja prošle do lipnja ove godine, a izvodile su ih pružne građevine. Uz odvodne kanalice na izlazu tunela Zaluka pojavilo se klizište na predusjeku, s kojega je zemlja klizila na prugu, tako da je HŽ Infrastruktura odlučila sanirati i samo klizište, koje ujedno urušava i dio ceste iznad pruge. Sanacija samog klizišta je velika i sveobuhvatna. Ona se sastoji uglavnom od odstranjivanja lošeg materijala, zamjenu novog materijala i učvršćivanja tog materijala ankerima i geomrežama. I radit će se jedan potpuni zid koji će onemogućiti klizanje materijala koji bi eventualno u nekakvom nastavku pokušao klizanje na prugu. Ova investicija ukupne je vrijednosti oko 2,5 milijuna kuna, a rok izvođenja radova je 200 radnih dana. Trenutno, zbog lošeg stanja predusjeka, znači zbog obrušavanja, morali smo smanjiti prometovanje vlakova na 5 km na sat, da ukoliko bi vlak došao u situaciju da naleti na takav nekakav materijal koji bi se odronuo na prugu, može stati pravovremeno. A kada se to završi, prometovanje će biti redovitom brzinom. Trenutno su u tijeku pripremni radovi, a kada krene sama sanacija, vlakovi neće moći voziti, pa će putnike na ovoj relaciji prevoziti autobusi. Prema sadašnjim najavama, zatvaranje pruge i prijevoz autobusima krenut će od idućeg ponedjeljka 26. rujna.